Iz mjeseca u mjesec hrana je sve skuplja, pa tako građani za isti novac u vrećicu mogu spremiti sve manje proizvoda. Nešto što sam plaćala prije 2-3 mjeseca 300 kuna, sada sam plaćala prije evo tjedan dana 600 kuna. Inflacija u Hrvatskoj nije donijela tek poskupljenje od nekoliko lipa, već su se u nekim trgovinama cijene povećale i za dvostruko više. Vlasnik trgovine Vanja Kamalić kaže da bi bili u gubitku da nisu odlučili poskupiti cijene proizvoda. Maloprodajne cijene su se definitivno morale povećati sukladno povećanju nabavnih cijena, jer inače bi bilo neprofitabilno uopće funkcionirati u maloprodaji. To je jednostavno bilo nužno. Sukladno povećanju nabavnih, tako su se povećale i maloprodajne cijene. Iako trgovine i tržnice ne bilježe manji broj kupaca, vlasnica OPG-a Ljubica Fulir smatra kako bi porast cijena mogao uvelike promijeniti njihove kupovne navike. Ljudi kojima je još plativna moć dobra, pa oni to neće ispoljiti, vjerojatno to ispolje iza vrata u kući, ali ovdje ovi ljudi koji dolaze na plac, oni to jako, jako gledaju i stvarno su... teško im je. Znači masla, to 38 kuna na 52 kune trenutno u 3 mjeseca. Hrvatska naravno nije jedina pogođena inflacijom. Cijene skaču i u drugim zemljama, pa dolaze i do nas. Ajmo reći da je najviše nekako se osjetio rast kod mesa. Pogotovo u segmentu uvoza mesa. Znači Argentina, Irska, Urugvaj. I taj, znači, uvozni program mesa se najviše osjetio u povećanju. Pojam inflacija označava povećanje razine cijena u određenom gospodarskom periodu, a to znači da valutna jedinica gubi na vrijednosti, objašnjava nam ekonomistica Sanja Pavlović. Znači, inflacija to je povećanje razine cijena u određenom gospodarskom razdoblju. Ono obuhvaća cijelo gospodarstvo. Razina cijena poraste, valutna jedinica gubi, znači, na svojoj vrijednosti. Kako nastaje? Pa kod inflacije potražnje, znači prevelika potražnja je preusmjerena na premalo robe. I onda, znači, događa se tu da je porast nadnica, znači razine raste cijena inputa i energije, proizvodi izlaze, znači sve skuplji van. S obzirom na to da je Hrvatska jedna od najsiromašnijih članica Europske unije, u njoj će inflacija biti bolnija za građane nego u ostalim članicama. Jer poznato je da ona najviše pogađa one siromašne.